Nama je, nama, moje generacije, jedini prosvjed u Europu je bilo na srednjem blagu slušati radio Luksemburg i Top listu, Top 20, to je išlo svake nedelje na večer i to smo svi skupa slušali tu Top listu, to nam je bio prosvjed u svijetu. Ali nemojte se zavarati, zato svaki odlazak van, preko ISF, isto tako studentske udruge, je bio onako dobitak na lotu. Nemojte se zavaravati, znate, srednji vam kada slušate, radi to krčki, to šumi, to se gubi, to dolazi, to otprilike kao, nažalost, već početak našeg filma, ovdje što je bio. Ali ova nova tehnologija koja vam omogućava ili vi mislite da vam omogućava svijet na glavnu internet, YouTube i ostala je čuda, Facebook i ostala čuda tehnike koja su danas prisutna. Sigurno, vjerujte mi, to nije isto što i realan svijet. Virtualno otići u neku galeriju, virtualno posjetiti.